Vinkovačka pješačka zona poprimila je danas i međunarodne značajke. Čuli su se mnogi strani jezici, vidjele zaštitne boje raznih zemalja, ali i mogli kušati razni inozemni specijaliteti. Udruga za kreativni i održivi razvoj iz Vinkovaca organizirala je sajam država koji se organizira u sklopu projekta razmjene mladih. Naime, u tijeku je projekt međunarodne razmjene mladih koji je organiziran u sklopu Erasmus Plus programa, a Vinkovci su na 7 dana tako postali domaćini sudionicima iz Italije, Rumunjske, Cipra, Grčke i Španjolske. S gostima iz navedenih zemalja građani su se mogli i upoznati, te kroz njihov štand i razgovor s njima doznati sve što ih zanima o njihovoj domovini ili kulturi. Naši gosti su ovdje 7 dana i sudjeluju na različitim radionicama, učeći o umjetnosti i izražavanju emocija koristeći alate umjetnosti. Vinkovci im se jako sviđaju. Bili smo jučer u posjet muzeju u kući Ivana Kozarca. Imali smo nekakve ture po gradu. Oduševljeni su s našim malim, ali lijepim gradom.